Mladi vjerovatno nisu puno drugačiji. Mladi su isti kao i prije. Imaju svoje snove, svoj interes, svoje potrebe. Samo je pitanje kako se sve to ostvaruje i na koji način gledaju u budućnost. U općini Livno danas mladi koliko toliko dobro živi, ali se može to najbolje promijeniti. Mislim da su dosta pasivni, ali mogu promijeniti. Ali ima nas dosta koji potičemo i koji smo motivirani, koji radimo dosta, volontiramo i akcijama. Općina Livno je primjer kako na jednom malom prostoru možete imati sve. Imate vodu, imate šumu, imate rude, imate polje, imate čisti zrak, kulturne spomenike. Koliko se sa svim pobrojanim pravilno i uspješno raspolaže, to je već neka druga priča. I da, imamo ljude, mlade, perspektivne ljude koji imaju mogućnost učiniti nešto dobro za sebe i za svoj kraj. Često se govori, najčešće po kafićima uz livansku kavicu jer ljudi u Livnu nisu glasni javno, osim u kafanama, kako mladi napuštaju ovaj kraj. Napuštaju kraj njihovi roditelji. Nekad davno ovaj kraj je napuštao samo jedan roditelj, pa bi se vraćao na godišnji odmor i novcem koji bi zaradio uzdržavao je svoju obitelj. Kakvo je sada stanje? Zašto sada našu općinu, ali i cijeli kanton napuštaju cijele obitelji? Odgovora je mnogo i svi su međusobno povezani. Nemoguće je ne dotaknuti se i politike kada govorimo o samom odlasku mladih i njihovih obitelji. Ali ostavimo politiku bar na trenutak po strani i pogledajmo što mi mladi možemo napraviti sada i ovdje. I vječito je pitanje ostati ili otići. Što god netko odlučio, mi ga ne osuđujemo i mi ga shvaćamo. Pokušala bi navesti ako ništa svoje bližnje prijatelje, da pokušamo nešto napraviti bolje, ako ništa za nas, za daljnje generacije, ako vi već ne možemo. A mislim da još i moja nada za nas. Mladi u općini Livno danas žive izuzetno pasivno, ničim neće da se bave, da se zainteresiraju. Najviši razlog toga je manjak aktivnosti u gradu. Dodatan razlog tome je također i nezaposlenost koja je velika u našem kantonu i općenito, tako da ne mogu iskoristiti svoja znanja na primjer u nečemu što bi im pomoglo da se dalje razviju. Mladi u Livnu također imaju problem nezaposlenosti, nemaju kulturnih događanja, nemaju se s čime baviti. Kada se govori o obrazovanju, mnogo ljudi postaje učitelj, profesor, zbog toga što je to stalan i siguran posao. No što je tu s nama mladima? Iako je nažalost veliki broj učitelja i profesora koji su u učionicama zbog plaća, uvijek imaju ona 2-3 izuzetka koji nam odrede cijeli životni put i uspiju u vama usaditi želju za većim dobrom, za dobrom svoje zajednice. Bila sam profesor književnosti za učenike u srednjoj školi od 1. do 4. razreda. Metode rada u nastavi i u školi su uglavnom ograničene sredstvima. Mi nismo imali puno, imali smo kredu, ploču i vlastiti glas, što znači da smo radili frontalno i da smo učenicima naprosto prenosili svoja vlastita znanja. Pri tome je onda uloga profesora dolazila u prvi plan jer je profesor mogao samo svojom angažiranošću pokrenuti i interese učenika i njihovu volju, želju da nešto nauče. Naše školstvo se u mnogo čemu mora prilagoditi susjednim zemljama koje imaju dobru praksu u reformi samog obrazovanja. Najčešće, zbog nedostatka novca, predavanja profesora su svedena na minimum. Potrebna je motivacija koja će potaknuti učenike, potrebna je moderna tehnologija koja omogućava lakše usvajanje gradiva i sami rad. I da, profesori naše škole s vrlo malo uvjeta stvaraju čuda. Stvaraju mlade ljude koji će danas sutra krenuti u svoj vlastiti život s vrijednostima koji su ponijeli iz roditeljskog doma, ali i svoje vlastite škole u kojoj su ih profesori osim gradiva učili na koji način realizirati svoje snove, svoje ciljeve. Za prilagodbu je potrebno mnogo novca, ali za početak bilo bi dobro da računamo s entuzijazmom koji imaju pojedini učenici i pojedini profesori. Ja smatram inače da su vanškolske aktivnosti nevjerovatno važne i da su bitne. Međutim, škola sama po sebi nije organizirala mnogo vanškolskih aktivnosti.
Ono što je bilo važno je angažiranje profesora. Ukoliko je profesor bio angažiran, mogao je na osnovu interesa učenika stvoriti čitav niz aktivnosti. Sam entuzijazam profesora, učenika, pretvoriti će se u građanski aktivizam i volonterizam, koji promiču više vrijednosti, a se samim tim dobiva osobno unutarnje ispunjenje. Nema ljepšeg osjećaja kad znaš da si učinio nešto dobro, i to ne za sebe, nego za drugu osobu i za svoju zajednicu. S obzirom na to da je veliki broj učenika bio iz siromašnih obitelji, a mi smo željeli ići na ekskurzije, nama bilo važno da svi učenici u razredu idu. Pa sam ja pokušala vidjeti koje su sposobnosti mojih učenika, koje interese oni imaju. Pa sam otkrila da oni pjevaju, sviraju, pišu pjesme, vole glumiti i onda smo organizirali aktivnosti preko kojih smo zaradili novac za ekskurzije. Mladi se danas vrlo rijetko odlučuju na volontiranje i aktivizam bilo kakvog tipa, prije svega zbog nedovoljne informiranosti te velike pasivnosti koja je uvelike prisutna u cijelom našem društvu. Nama mladima, onima malo starijima, našim roditeljima, profesorima, radnim kolegama, prijateljima, svima je nama potreban kolektivni preodgoj u shvaćanju volonterizma, aktivizma pa i života uopće. Da, mnogo je problema, mnogo je situacija na koje se ne može utjecati, ali onoga trenutka kada se prestanemo truditi, mi ćemo i prestati živjeti. Zar to uistinu želimo? Mogu volontirati, mogu pokrenuti nešto u gradu da ne bude sve ovako monotono. Volontiranjem puno toga nauče, puno dobiju iskustva, dobije se i naknada. Djeci treba dati mogućnost da sazrijevanjem, sticanjem punoljetstva, apsolutno moraju biti aktivni, ne pasivizirati se, bez obzira što su strahovito sada teški vremena, naći posao, naći zaposlenje i tako dalje. Vraćamo se na početak naše priče. Da, općina Livno ima mnogo resursa. Jedan od njih su i ljudi, na koji najčešće zaboravljamo. Mi ljudi, mi mladi, stari, koji možemo ovu sredinu pokrenuti s mrtve točke i pružiti svjetliju stranu društvenog života mladih u općini Livno.